Evo, lijep pozdrav svima, ja vam se zahvaljujem na dolasku na današnju tiskovnu konferenciju. Konferencija je vezana za požar nezapamćenih razmjera na području grada Osijeka. Trenutačna situacija je sljedeća. Velik dio požara je zatrpan sa zemljom kako bi se ugušio dim koji izlazi. To su velik dio posla uz vatrogasce napravile gradske, županijske i privatne tvrtke sa mehanizacijom i teškim strojevima. Dio požara koji i dalje dimi je dio požara koji se ne smije dirati s obzirom da se mora obaviti, policija mora obaviti očevid, i taj dio požara se zaljeva i vodom i pjenom kako bi se također smanjio dim. U ovom trenutku, što svi građani mogu osjetiti, u gradu Osijeku je, ja bih rekao, nesnosan smrad spaljene plastike. To je iz razloga što je vjetar okrenuo južno i u ovom trenutku piri prema gradu. I ono što je zabrinjavajuće i prvenstveno što želimo reći, da je prema DHMZ-u ovih dana je bila kvaliteta zraka u gradu Osijeku zadovoljavajuća. U ovom trenutku je povećana koncentracija lebdećih čestica u zraku po mjernim postajama. Znači, ono što su naše preporuke da se u ovom trenutku ne zadržava na otvorenom. Ono što će biti naše preporuke dalje ovisi o količini lebdećih tvari koje ćemo dobijati podatke od DHMZ-a, i onda u trenutku kada budemo dobijali ćemo u tom trenutku izvještavati javnost. Znači, to su sve ista situacija kao što je bilo prošlih dana prema Antunovcu, ista je situacija sada prema Osijeku. Što se tiče Osijeka je situacija utoliko drugačija što do sada nije količina lebdećih tvari u zraku u gradu Osijeku bilježala povećanu koncentraciju. U ovom trenutku bilježe povećanu koncentraciju i to je razlog zašto smo odlučili izaći javno i to reći ljudima i našim sugrađanima, da osim nesnosnog smrada koji se osjeti je lebdećih tvari u zraku više i da u ovom trenutku preporučamo da se ne zadržavaju na otvorenom. Čuje se sajmom antikviteta. Sajmom antikviteta, sad će ići tamo obavijest, će ih se posjetiti pa će reći ljudima da nije preporučljivo da se zadržavaju na otvorenom. Što je sad? Ali neće se zabraniti, neće ih se... Mi nećemo ništa zabranjivati, mi što se tiče humanitarne akcije smo s njima bili u razgovoru i dogovoru i tako smo se dogovorili. Naravno, ne možemo ništa braniti. Naša preporuka je i apel građanima da se ne zadržavaju na otvorenom. Ono što ste mogli vidjeti da je preporuka, odnosno i Nacionalnog zavoda za javno zdravstvo, koji je rekao da, ja bih rekao, ima mjesta oprezu, nema mjesta panici. Dugotrajno izlaganje, kako kaže Nacionalni zavod za javno zdravstvo, može uzrokovati određene probleme, ali ako nema potrebe, nemojmo u ovim trenucima biti vani dok se koncentracija lebdećih čestica, odnosno lebdećih tvari u gradu Osijeku ne smanji. U okolici, znam da ste rekli da se situacija mijenja, ali možete li vam na neki način naglasiti sad trenutačno kakva je situacija, da li savjetujete građanima da ne idu van? Mislim, ja sam bio vrlo jasan, mi u ovom trenutku savjetujemo građanima da ne idu van i da se ne zadržavaju na otvorenom. Kako budu podaci nam stizali, tako ćemo izvještavati javnost i davati sljedeći preporuk. U ovom trenutku, u 10 sati što je trebalo biti, humanitarna akcija se odgađa. Sve ostalo, naravno, ako neko želi održavati, mi ne možemo nikom zabraniti, ali preporuka je da se ne održava, ovisno o rezultatima koji će nam dolaziti, tako ćemo izvještavati i davat ćemo preporuk.